Akciju prikupljanja opreme za hitnu medicinsku pomoć za Tomislavgrad inicirali su Ministarstvo zdravlja i Zavod za hitnu medicinu Republike Hrvatske, a sa svojim donacijama odazvali su se zavodi hitne medicine iz 6 županija. Radi se o donaciji za potrebe hitne medicinske pomoći od nosila, od defibrilatora, EKG-a, dakle svemu onome što spašava ljudski život. Dakle, hitna medicina treba biti zrcalo organiziranosti struke, vi očito imate sjajne sestre, sjajne liječnike. Istaknuvši napore ranijeg i sadašnjeg rukovodstva Tomislavgradskog doma zdravlja na širenju zdravstvenih usluga i kapaciteta, ministar zdravlja u Županiji 10 pozvao je i više instance u Bosni i Hercegovini da pokažu više senzibiliteta za razvoj ovdašnjega zdravstva. Da konačno razbijemo te barijere ko je gdje smješten. Bitan je građan, bitan je pacijent da ima adekvatnu pomoć, blizinu i da mu se što kraćem roku pruži takva pomoć. Ne umanjujući vrijednost donacije, domaćini su naglasili značaj komunikacije i nazočnosti Hrvatske kao članice Europske unije na ovim prostorima, te da Bosna i Hercegovina treba postići iste standarde kao i Hrvatska, a dio toga je i edukacija. Dakle, naši ljudi odavde idu između ostalog i na specijalizaciju u Sarajevo, ali idu i u Split i u Zagreb. Prema tome, mi smo dio europske priče, što god da govorile granice. I zato je važno ministrovo posjetovo. Prošlog mjeseca Hrvatski zavod za hitnu medicinu donirao je edukativne materijale i stručne priručnike, a dva djelatnika Tomislavgradske hitne službe prošla su edukaciju u okviru projekta unapređenja hitne medicinske službe i investicijskog planiranja zdravstva.